brojnim problemima zbog alarmantnog nedostatka zdravstvenih i nezdravstvenih radnika. Nedostatak radnika u zdravstvenim ustanovama i zapošljavanje neadekvatne radne snage rezultat je potplaćenosti i teških uvjeta rada te višegodišnjeg zanemarivanja potreba sustava i nezainteresiranosti vladajućih struktura za cjelovito rješavanje problema. Sindikati godinama upozoravaju na manjkavost u zdravstvenom sustavu, zahtijevaju povećanje plaća za sve zaposlene, odgovarajuće uvjete rada za sve, poštivanje kolektivnog ugovora. Plaće u sustavu zdravstva za većinu zaposlenih su ispod nacionalnog prosjeka u odnosu na mnoge zemlje Europe, no plaće nisu jedini problem s kojima se medicinske sestre i tehničari, fizioterapeuti, laboranti, kuhari, spremačice, administrativno osoblje i svi ostali zdravstveni i nezdravstveni radnici susreću. Jedan od ključnih problema je minoriziranje naše uloge u zdravstvenom sustavu, omalovažavanje značaja našeg rada, diskriminacija našeg obrazovanja, nepriznavanje naših teških uvjeta rada, neprovođenje zaštite na radu i sve veća izloženost agresiji i fizičkim napadima. Zdravstveni sustav počiva na svima nama. Mi tražimo svoje mjesto u sustavu zdravstva uz liječnike. Mi tražimo da se cijeni i prizna naš rad, jer bez nas zdravstveni sustav ne može funkcionirati. Svi mi zaposlenici sustava zdravstva smo svjesni i odgovorni u svom radu, te ni u jednom trenutku svih ovih godina nismo ustali protiv rada, jer smo svjesni činjenice da smo tu zbog pacijenata i da je njihove potrebe vrlo često nužno staviti ispred naših prava. Stoga, od zdravstvenog sustava tražimo samo priznavanje svoga rada. Radimo i želimo raditi. Tražimo da se naš rad uvažava i cijeni i da nam se osiguraju adekvatni uvjeti rada, dostojni svakog čovjeka. Tražimo dostojanstvo i ravnopravnost u radu. Sestara i medicinskih tehničara i ostalih zdravstvenih i nezdravstvenih radnika, jer ne postoji cjelovit i ravnopravni pristup u unapređenju radnopravnog statusa svih sudionika pružanja zdravstvene zaštite, već se selektivnim i parcijalnim rješavanjem problema izaziva nezadovoljstvo naših članova i proizvode novi problemi u funkcioniranju zdravstvenog sustava. Medicinske sestre i tehničari svoju djelatnost provode na svim razinama zdravstvene zaštite, primarnoj, sekundarnoj i tercijarnoj. Sestrinstvo je nezaobilazan segment zdravstvenog sustava bez kojeg pružanje zdravstvene zaštite nije moguće. U cijelom sustavu zdravstva zaposleno je više od 30.000 medicinskih sestara, odnosno one čine 47% ukupnog broja zdravstvenih djelatnika u sustavu. Svoje nezadovoljstvo ponašanjem ministra zdravstva i ponašanjem predsjednika vlade prema svim zdravstvenim radnicima, prema svim nezdravstvenim radnicima koji nisu obuhvaćeni u uredbi Vlade Republike Hrvatske. Ono što sada tražim, to je minimuma, a to je 10% povećanje koeficijenata i za sve ostale zdravstvene radnike, počevši od medicinskih sestara, laboranata, fizioterapeuta, sanitarnih inženjera, socijalnih radnika, inženjera medicinske radiologije. Dakle, za sve one koji u sustavu su neophodni, apsolutno neophodni i bez njih se ne može. Tu su također i nezdravstveni radnici, počevši od administrativnog radnika, radnica u praoni, radnica u kuhinji, pomoćnih radnika,
na svim odjelima koji imaju minimalnu plaću i koji smatramo svi da oni zaslužuju daleko veće plaće nego što ih imaju za svoj rad. Da imate hrabrosti izaći i reći da niste zadovoljni kao radnici. Kao oni radnici koji rade na održavanju, na čišćenju. Kao oni radnici koji rade na pranju svakodnevnog onog što mora postojati. Kao oni radnici koji su radiolozi, koji su medicinske sestre i sva ona zanimanja koja moraju postojati, naravno na kraju sa liječnicima, koja moraju postojati u ovoj bolnici i u svim bolnicama da bi naši pacijenti bili zbrinuti, da bi bili liječeni i da bi bili zadovoljni. Sustavu važni i vi ste svi u sustavu važni.